Sve poče u prekrasno jutro, kad sunce poljubi dan. Ta predivna jutra u zemlji obilja su nježan i divan san. Dok lišće treperi i raste, gle jelena i košute ples. Naš divan život u zemlji obilja je nikad ugašen krijes. I znaj, Indijanci tu žive, i znaj da tu im je dom. U skladu sa prirodom žive, u životu uživaju svom. Djevojčici život se mijenja, navješćuje to ptica pjev. Do sunce pjeva pjesme ljubavne i život promijenit će njen. Do sunce pjeva pjesme ljubavne i život promijenit će njen. Do sunce pjeva pjesme ljubavne i život promijenit će njen. Do sunce pjeva pjesme ljubavne i život promijenit će njen. Hajde uspori malo, cijelog dana progodim piliće, već sam umoran. Umoran si jer si jastreb kokošar, nisi rođen da letiš s orlovima. Tko to kaže? Mogu letjeti s najboljima. Drse! Zašto? Baš sjajno, ušla mi je voda u uho. Zašto ljudi nisu pažljivi? Mislili da je lako biti kanu? Pojela si previše pilića za doručak, prijatelju. Mogao bi razmisliti o dijeti. Lijepo, baš lijepo. Mislio sam da su životinje učitelji plemeniti, mudri i ljubazni. I pošteni. Prije svega smo mi životinje učitelji pošteni. Dobro, dakle reci pošteno. Misliš li da mogu postati pravi životinja učitelj, ha? Ti ne budiš. Dobro. Ako uistinu želiš, naći ćeš način da to postaneš. Sve se može kad se hoće. Znači li to da? Pa mislim da znači, papirasti prijatelju. Hoćeš li mi pomoći, o veliki učitelju, molim te Prvo moram pomoći Pocahontas. Poka što Montasa? Pocahontas. Pocahontas? Na zdravlje. A što je u ostalom Pocahontas? Ona je kći Powhatana, moćnog poglavice mnogih plemena. On je kralj mnogih ljudi. A njegova kći? Predivna kraljevna, duše tople poput sunca i srca veliko kao nebo. Pocahontas! O, bijeli orlu, opet kasniš na moj školski sat. Dopusti da se predstavim. Ja sam malo pahuljasto krilo. Životinja učitelj na izobrazbi. Onda sam dvostruko sretna, jer imam 2 tako mudra učitelja. Imaš li od uvijek teškoća sa silom težom, ha? Srećom, tu se našlo tlo da me dočeka. Malo pahuljasto krilo, zahvali se zemlji, Nokomis. Uistinu, zemlju nazivamo svojom bakom, Nokomis, najstarijom i najmoćnijom među duhovima. A Nokomis nam daruje i kišu. Ne, Pocahontas, moraš se usredotočiti na učenje. Teško je usredotočiti se na učenje kada je svijet oživio zbog proljeća. Kiše dolaze od gromovnika, orlova velikog duha, moje braće i sestara. Sjetila sam se, od orla jutarnje rose. Ti si rođak orla jutarnje rose. Imam rođaka koji može preplivati ocean na leđima dok balansira rajčice na nožnim prstima. Pocahontas, nismo još završili. Onda me pouči o velikom, divnom oceanu. Pocahontas! Dopusti meni. Ocean je mokar. Ej, kamo su svi nestali? Ej, ljudi, čekajte me! Ej, kraj sata još nije zvonio kraljevno. Hej, ima li tko sapuna?
Pojeo sam zalogaje pametnije od tebe. Ali ne i čišće od mene. Pogledaj, orlovski prijatelju, nešto je tamo u oceanu. Ne, upravo sam ga izvukao van. Zaboga, a tamo jeste nešto. Čini se kao 3 puta nešto. Bijeli orle, što je to? Pa to je, hoću reći, to su štogодарije. Čini mi se da su to savršene, praznosmislene štogодарije. Zbog kuta pod kojim pada svjetlo izgledaju kao, za Boga miloga, pa ne vjerujem da su to, pa to... Krenule ovamo! Joj, idemo po moj kanu da ih mogu pozdraviti. Pocahontas, ne! Dobro, onda ću dočekati ovdje. Zar te ničemu nisam naučio? U šumama čovjek je siguran ako izbjegava podjednako i zeca i medvjeda. A, to je duboko umro, to je mudro, to je briljantno, to je... Nemam pojma šta uopće govorim. To znači da se moramo skrivati dok ne saznamo da su te stvari bezopasne. Pocahontas, zahtijevam to. Ako hoćeš ostati ovdje, motrit ćemo iz šume. No dobro, i šume. Idemo, momci, pucite to van, požurite. Hajde. Izgledaju miroljubivo. Baš bih htjela s njima razgovarati. Ne, Pocahontas, zapamti, čovjekov izgled može zavarati. Prava kušnja njegova značaja su dijela. Ti si sjajan. Misliš da bi ja mogao podučavati, na primjer? A možda kasnije, mnogo kasnije. Noćas ćemo podići logor ovdje. U šumi sigurno ima divljači, a obala je široka i ravna. Ne, mislim da to nije mudro, gospodine Gaines. A kome zahvaljujete što ste kapetan, gospodine Smith? Prošlo je 100 dana od kad smo napustili Englesku, gospodine. 2 puta smo se iskrcali i 2 puta smo otplovili. Neću da se to dogodi i 3. puta. Opazrite se, nisam usamljen. Ne, ostajmo ovdje. Zalihe hrane su nedovoljne. Ako ostanemo, naši će brodovi biti izloženi olujama i ranjivi na napad španjolskih ratnih brodova koji mogu naići. Naše su posade iscrpljene, ne bismo preživjeli novi napad. Ako otplovimo uz rijeku, bit ćemo sigurniji. Vi to govorite o sigurnosti, Smith? Pa šaljete nas ravno u ruke indijanskim divljacima. Da, divljacima. Sve će nas pobiti. Oni nas neće napasti ako mi ne napadnemo njih. Nije se čuo taj glas? Tako je miran i nježan. On mora da je duh. Ne, Pocahontas, on je čovjek. Razumniji od većine, ali ipak čovjek. Ja se samo nadam da će njegov razum shvatiti i oni koji ga čuju. Mi sad moramo otići, kraljevno. Sunce je prešlo pola puta ni stazu do doma svog brata Mjeseca. Zaboga, zar je već tako kasno? Kako vrijeme leti, ne bismo trebali propustiti svečano zlatne žetve. Jedno mi pahuljasto krilo u pravu. Ne bismo trebali propustiti svečano zlatne žetve. Ma na nju sam sasvim zaboravio. Zašto me nisi podsjetio? Strašno mi je žao, uistinu sam kanio, ali ej, čekaj malo, upravo sam te podsjetio. Najvažniji dan u godini, pa da ga propusti poglavićina kći. Dođi, Pocahontas, kada bismo i sada bili tamo, bilo bi prekasno. Nemamo vremena za gubljenje. Idem, bijeli orle, evo idem, dolazim. Moja je dužnost bila da je dovedem. Nijedan učitelj ne bi učinio takvu pogrešku. Što ne paziš kamo ideš, čuješ li ideš mi točno ispred krila? Ne brini se, stići ću na vrijeme. Pogledaj to, pogledaj! Svi već stižu! Ljudi iz svih sela s područja poglavice Powhatana. Zar ne izgledaju lijepo ovako ukrašeni? Bar da sam uredio svoje perje. Nećemo stići na vrijeme, ne možemo! Gdje je moj kanu? Uvijek ga ostavljam ovdje. Što? Što to znači? Izgubila si svoj kanu! Jel ga ti vidiš, bijeli orle? Kako je to moguće? Koliko sam te učio da se brineš o svojim stvarima? Zar sam potpuno zakazao kao učitelj? Srećom sam pao na glavu, inače sam mogao gadno nastradati. Daj, prestani se zafrkavati i počni tražiti! Nema frke, sigurno ću ga naći, tražit ću, ne brini se, naći ćemo ga. A što mi zapravo tražimo? Pocahontasin kanu. Dobro, kanu, da, nema problema, shvatio sam. O, Čapčiću, ovamo, dođi dečko. Pocahontas! Koliko
Koliko ti puta moram reći da nije Pocahontas nego Poka! Ej, Poka, nešto sam našao! Jesi li to ti, prijatelju? Ne, ovdje smo samo mi, stabla. Što radiš tamo gore? Pa hoću reći, mislim, pa dobro, Pocahontas, ta je voda hladna, ne mislim malo hladna ili hladnjikava ili jako hladna, hoću reći da je ledena, neću vodu, ne idem u nju. Kanu? Više ne želi biti kanu? Recite mi da ovo nije java. Nije. Hvala. Zapravo, jeste java, ali samo sam ti želio ugoditi. Mogao bi se prehladiti i umrijeti. Vidiš, bolestan sam, kažem ti. Vjerujem da si sasvim zdrav, prijatelju. A meni treba tvoja pomoć. Moram se vratiti u selo i to vrlo brzo. I ja znam da mi izvrsni čvrsti kanu poput tebe, koji plovi brzinom vjetra, može začas odnijeti dotamo. Aha. Pa, ne volim se hvastati, naravno, ali mogu ploviti vrlo brzo kad to odlučim. Nema bržega od tebe. Možda bi mojim prijateljima mogao pokazati koliko si uistinu brz. Da, Pocahontas je često pričala o tvojoj brzini. Rado bih je vidio. Ipak ne znam baš, ako je voda hladna, ti se nosićeš zdravu. I on to želi vidjeti. Pa, znate kako je, uistinu se ne volim razmetati, ali kad već hoćete... Hladno, da, mrzlo! Onda počni, moj prijatelju, i ubrzo ćeš sve zaboraviti. Led, ovo je voda kao led, sam poplavio, kažem vam, ovo je zadnja kap vode, nakon ovog putovanja idem u mirovinu! Vidiš, stići ću na vrijeme. Ne možeš prisustvovati obrdu ovako odjevena. To je posve nedopustivo. Biću spremna do početka. Jaknu! Nemoj zaboraviti svoju jaknu. Brzo, kraljevno, brzo! Tko je pomaknuo vrata? Kosu! Nemoj zaboraviti kosu! Duboko se poklonite, ljudi, dok vam ja, Powhatan, vaš poglavica, govorim. U ime svih ovdje okupljenih i u ime cijele svoje obitelji, svoje žene, svojih sinova, svojih kćeri ili svoje kćerke. Kćeri. Pozivam sve naše očeve, one koji su došli prije nas i sada borave u svijetu duhova. Pogledajte darove ispred nas i čujte kako vam se zahvaljujemo. Neka nam iduća ljeta budu ovako plodna i neka nam iduće zime budu blage prema nama. Da sada neka svečanosti i igre započnu. Smijem li zamoliti za ples? Ne. Ma daj, mladost je kratka, uživaj bar malo. Rođen sam za ples! Ako papirjasto krilo kani postati životinja učitelj, pred njim je jako dug put. Počnem plesati i moje noge jednostavno više ne žele stati. Stanite! Dosta, dosta hlavu! Jako dug put. Kupine su nekako gorke ove godine. Što sada rade? Utrkuju se. Zašto? Da vide tko je najbrži. Kamo će stići? Natrag ovamo. Zašto? Što zašto? Zašto jednostavno ne ostanu ovdje gdje jesu i uštede sebi taj trud?
trčiš. Hvala. Iako ne znam kako bi mogla izgubiti protiv ovakvih suparnica. Ha, drugi trče tako slabo da možda neće ni stići na cilj. A valjda bi se trebala utrkivati s tobom, Jarka Vatra. To i ne bi bila utrka. Plaši se da bi mogla pobijediti? Da li ti to izazivaš mene? To je rekla? Želi se utrkivati s Jarkom Vatrom? Ne misli valjda ozbiljno. Ko je ona? Puhatanova či, ona je Pocahontas. Brza voda, ovo joj je ime stvarno primjereno. Vrlo dobro. Utrkivat ćemo se. Premda u pobjedi neću uživati. Bude uz mene, sveti duše. Jarka Vatra je uistinu izvestan natjecatelj. Jadna Pocahontas. Bojim se da je ušla u utrku koju ne može dobiti. Može, ako ja pomognem. Pst, čamčiću. Evo ga! Dolazi i 6 petečki, požurite! Baš si prava, Poki! Jarka Vatro, dođi! Zašto je zastala ako hoće? Jesi li svjestan toga što činiš? Još samo malo, svete duše. Daj mi još samo malo snage. Čast mi je izgubiti od tako izvrsne protivnice kao što si ti. Hvala, Jarka Vatra. Tvoja dobrota govori kakav je tvoj duh. Uspjela je i bez tvog uplitanja. Pa naravno da jeste. Ne bi se petljao da me on nije nagovorio. Bijeli su ljudi odlučili ostati. Ne, to neće biti dobro. A odakle su zapravo ti dečki došli? S druge strane oceana. A što je s druge strane oceana? Pa sad, naravno, druga strana oceana. Dođi, papirasto krilo, poglavice je sazvao plemenski sastanak da raspravi o situaciji. O Bože, moja prva sjednica plemenskog vijeća. Ma što je to nakanila Pocahontas? Velika voda više ne zadržava bijelog čovjeka. Ubrzo će ih doći više, a onda još više. Ako im ne postanemo prijatelji, postaćemo im neprijatelji i svi ćemo propasti. Mak, dosta! Mi nismo braća bijelog čovjeka. Mi nećemo nauditi bijelim ljudima, ali im nećemo ni pomagati. Neće saditi na našim poljima, niti loviti u našim šumama. Ali, oče, oni ne mogu živjeti bez hrane. Ko se to usuđi? Moja kći, ti znaš da tvoja nazočnost ovdje nije dopuštena. Žao mi je, oče, ali ja sam čula bijele ljude razgovarati. Čula si ih, mogli su te zarobiti. Pocahontas, odlazi sada. Ali jedan čovjek nije bio kao oni drugi, oče. Ja to znam. Dijete to zna. Što dijete zna o takvim stvarima? Odlazi sada. Čuj me. On je govorio o skladu među našim narodima. Morali bismo tim bijelim ljudima ponuditi pomoć. Kćeri, sada je dosta. Mi nećemo pomoći bijelim ljudima. Ja ti zabranjujem, kraljevska kćeri, da i dalje dolaziš u dodir s tim bijelim ljudima. Jesi li me razumjela? Zabranjujem ti! Da, razumijem. Pocahontas, čekaj, vrati se odmah! Pocahontas! Pocahontas, otac ti je zabranio da se... Otac mi je zabranio dodire s bijelim ljudima. Ja ih kanim samo gledati. Čekaj, samo trenutak, pusti, ja ću to srediti. Što si rekao? Gledajući. A sada, Pokihun, kraljevna, mislim da ćeš prije stići tim putem. Šta sam rekao? Što to znači? Prije ćeš stići tim putem?
I ti to nazivaš poukom? Naravno, do naselja se stiže brže tim putem. Pocahontas, što da učinim sa... Kolika koliba. Jesi li ikad vidio tako nešto? Naravno. Dobro, zapravo nisam. No, nisu ništa posebno. Krhke su građe, ako me pitaš. A njihova odjeća, tako je neobična, ipak je lijepa. Držim da je previše kićena. Ovo je veoma neobična zemlja, zar ne? Jutro sam vidio orla. Kakva kraljevska životinja. Gledaj kako dangube, trate vrijeme. Pa ipak pretpostavljam da imaju dobar dar zapažanja. Sve je tako čudesno. Kuharu, što ćemo dobiti za večeru? Ribu. Da, naravno. Podsjeti me što smo sinoć imali za večeru, ha? Prženu ribu. A što smo imali prekjučer? Friganu ribu. A za večeru prije toga? Da vidim. Biće da smo imali ribu s malo blata. Blato je bilo posljedica nezgode. A čime ćeš nas nahraniti sutra? Ne, ništa ne govori. Možda ribom. Dosta! Kuhar se trudi koliko može, gospodine Gaines. Zašto smo se pomirili s preživljavanjem, kada je tu cijela šuma puna divljači? Indijanci su nam zabranili loviti u njoj. I vi to vrlo dobro znate. Indijanci, ha? Znamo da nemate petlje učiniti ono što se mora učiniti. Ne, Pocahontas, ne! Kada steknemo povjerenje ovih Indijanaca, tada ćemo moći poraditi i na sporazumu o lovu. A kada će to zapravo biti? Kada stigne zima, divljač ode. Kada nas zima okuje, a mi oslabljeni od gladi nećemo se moći niti spasiti. Ako vi i vaše pristalice ne izazovete Indijance, sporazum bismo mogli postići mnogo, mnogo prije. A ja kažem da nam sporazum ne treba. Ovdje smo da osnujemo koloniju za kralja Jamesa, a ne da ratujemo protiv domorodaca. Vi se više brinete o dobrobiti te gomile divljaka nego za svoje ljude. Ja poštujem prava svih ljudi, čak i vaša, gospodine. A šta je s mrtvima, gospodine? Kakva su njihova prava? Ubrzo ćemo biti među njima. Pocahontas, moraš otići. Ovdje nisi sigurna. To nije pošteno. On je tako dobar čovjek, pa zar nitko drugi to ne vidi? Kraljevno, ja to zahtijevam. Moraš otići odmah. Ja sam svemu kriv, gospodine Smith. Prečesto je riba na jelovniku. Ne, nije u tome stvar. Teško mi je priznati, ali Gaines ima pravo. Sutra ću razgovarati s Indijancima. Ali, gospodine Smith, to bi moglo biti jako opasno. Nemam veliki izbor. Ako naš gospodin John Smith želi umrijeti od gladi, neka mu bude. Ali mi ćemo večeras dobro jesti, zar ne, dečki? Tiho, tamo prijeko, nešto sam čuo. Ne, čuje se odande. To su divljaci, Gaines. Oni su ovdje. Opkolili su nas, ja! Kukavice, mi imamo puške, zar ne? Crveni divljaci, nećete dobiti moj skalp! Ne, te budale. Čuo sam pucnjeve. Tko nekoga puca? Bojim se da znam. Hajde, idemo. Što se dogodilo? Makomak, što se zbiva? U blizini sela zarobili smo bijelog čovjeka. Ubili ste jednog od naših sinova. Vašega je oružje poslalo u svijet duhova. Ne. Žalim zbog vašeg gubitka, gospodine. Krivce ćemo kazniti. Da, tako treba. Dovedi vašeg vođu. Ja sam vođa. Onda si ti taj koji će platiti. Ne! Tako je! Neka plati! Budući da je naš ratnik izgubio život, i ti ćeš ga izgubiti. Tako je! Neka plati! Oče, ne! Ne smiješ to učiniti! Odvedite ga. Ne smiju ga ubiti, ne njega. On nije kriv, on je dobar čovjek.
Ne mogu dopustiti da se to dogodi, Bijeli orle. Kako da to spriječim? Samo ti znaš odgovor na ovo pitanje, kraljevno. Što moram učiniti? Nemoj slušati mene, moja kraljevno. Slušaj svoje srce. Ako kaznimo ovog bijelog čovjeka, drugi će ga htjeti osvetiti. Njegova smrt znači rat. Njegova smrt znači našu smrt. Ne govori više, Makomak. Ovo se ne događa. Ovo se jednostavno ne događa. Ne mogu to gledati, jednostavno ne mogu to gledati. Morat ćeš mi reći kad bude gotovo. Stanite! Što je? Pocahontas! Ne smijete ga ozlijediti. Pocahontas! Da, reci mi, gotovo je, jesi li gotovo? Da, gotovo je. Što se dogodilo? Pocahontas si poslušala svoje srce. Spasila ga je. Prema plemenskim zakonima djevojka ima pravo spasiti zarobljenikov život. Taj zarobljenik postaje djevojčin rob do kraja svog života. Gledaj, Pocahontas, kiša je izmamila kukce na svjetlost dana. Kukce? Da? A ne, Smitu, krivu si. O, stvarno? Vidi. Ovo je glazba kišnih duhova. Oni dolaze sa svakom kišnom kapi i ovaj zvuk je pjesma koju pjevaju jedan drugom. Jesi li čuo? Ja sam je ovo naučio. Dobro je svladala svoje gradivo. Kiša nam šalje kao svoj dar kičima ni tu, veliki duh. Stoga kažemo, pali su travanjski pljuskovi i procvali sibanski cvjetovi. Da, jesi čuo? Prvo zrnce mudrosti koje sam je naučio, baš je pametna. O ne, ne možete to učiniti, ne uzimajte to, ne to, ne! Prestanite! Ja sam odgovoran za ove zalihe! Jezik za zube ako ga želiš sačuvati. Uzmi ove kutije. Molim vas, ja sam zadužen za zalihe dok se ne vrati gospodin Smith. Nisi li htio reći ako gospodin se Smith još nije vratio? Uz malo sreće smazat će ga vuci. I tu kutiju! Večeras imamo gozbu. Nam niste ništa ostavili. Ove su nam zalihe trebale trajati cijelu zimu. Imamo puške. Kada stigne zima upotrijebit ćemo ih, lovit ćemo. Ako ne ostane divljače, uzet ćemo od divljaka što imaju. O duše moćni naš duše Manitu, ti pomoć pruži nam i spriječi nevolju. O blagoslovi polja i naše livade, pošalji kišne kapi i moćne gromove. O kišni duše naš, o gromu tvoje krik, u maloj kišnoj kapi i dugi tvoje lik. O blagoslovi polja i kukuruza rast, nek munja ko strela rascijepi moćni hrast. Haja, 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 haja. O sunce daj nam dan, odagnaj crni mrak, nek blaga svjetlost ja, bit će sretan čovjek svak. Nek buja naše tlo i kukuruza plod, preživjet zimu mora moj indijanski rod. Haja, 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 haja. A od kukuruza pravimo pogače kojima se hranimo tokom duge zime. A što je ovo? Ne! Ovo je predivno. Ispričavam se. Nisam znao da... Samo sam htjela... Još ga nisam dovršila. Treba je biti iznenađenje. Za tebe. Ne mogu ovo primiti. Više je nego velikodušan dar. Ti se ne bi trebala toliko truditi radi mene. Ali moram. Inače ti ne bih imala što ponuditi. Ponuditi? Čemu? Za tvoju ljubav. Ja ne znam kako da ti drugčije pokažem svoju ljubav. Ljubav? O ne! O, Sapoka, ljubav! Da, ljubav.
Ali Pocahontas, ti si još dijete. Znači, ti ništa ne osjećaš prema meni? O, to nije istina. Kako se Smith usudi ne voljeti našu Pocahontas? Ma on je voli, prijatelju, više nego što ti se čini. A postoji li druga? Ne, hoću reći da, bila je. Hoću reći postoji. Razumijem. Možda ga ona shvaća, ali ne ja. Kako je može samo tako slomiti srce? Ti ne razumiješ, jel da? I njegovo srce pati. Ali on joj je rekao da voli neku drugu. A ništa drugo joj nije mogao reći ako hoće da ga ostavi. On zna da je njihov zajednički život nemoguć. Zato što njezin otac želi njegovu smrt, zato što njegov narod želi uništiti njezin, zato što je on njezin rob do kraja života, samo zato! Pa možda imaš pravo. Slobodno možeš otići. Pocahontas, ja te uistinu ne želim povrijediti. Budući da sam ti spasila život, imam pravo i da te oslobodim. Rekla sam ti da možeš otići. Pocahontas. Pa dobro. Dobro, odlazim. Ja sam ih doista pokušavao spriječiti, gospodine Smith, ali nisam mogao, nisu me slušali. Ne, ja sam kriv, zato jer nisam bio ovdje. Samo što nije počela zima. Da vidimo što nam je ostalo, a? Što možemo poduzeti? Ljudi su izabrali Smitha. Znaš, kada se događaju nesreće, strašne nesreće. Ili teško ozlijeđen? Koliko teško? Zahvalimo duhovima da je preživio. Dovešću mu našeg vraća. Njegovi ljudi sigurno nemaju iscijelitelja. A ako je teško ranjen... Neće mu trebati tvoj iscijelitelj. Ali Smith je ranjen. Ali on više nije ovdje. A gdje je onda? Brod ga je odnio natrag njegovu domu. Tamo imaju posebne vraćeve. Da je ostao, ne bi preživio. Ova će zima biti osobito surova. Ma hajde, Pocahontas, nakon svakog nevremena zasija sunce, sve u redu. Moramo pomoći Smithovim ljudima, oče. Ako s njima ne podijelimo našu hranu, propašće. Ali Pocahontas, zašto želiš da im pomognemo? Nije li se bijeli čovjek Smith pokazao nedostojnim tvoje brige? Ne, oče. Nije on kriv što me ne voli. Barem mi je to pošteno dao na znanje. I ti ipak želiš da pomognemo ovim ljudima? Molim te, oče. Mislim da mi je perje promrzlo, nisam znao da može biti ovako hladan. Vjerujem da će tijekom dana zatopliti. Zašto ona hoće njima pomoći, pa Smith više nije ovdje? Istinska ljubav te tjera da uvijek daješ, bez obzira što drugi činili. Hvala, vi spašavate naše živote. Ja sam Pocahontas. Da, naravno. On vas je često spominjao. Je li išta rekao prije nego je otputovao? Mislim, o meni? Ne, nažalost ništa. Bio je u teškom stanju, jedva je govorio, razumijete? Da, razumijem. Čini se da njenoj tuzi neće biti kraja. Svakog dana samo sjedi i čeka da se on vrati. I svakog dana njega nema. Ipak, ako išta možemo, moramo je vratiti nadu. Kraljevno, ne smiješ se prepustiti očaju. Da, uvijek je najmračnije u oči zore. Kako je ovo zvučalo, ha? Nije loše? Ti si prirodno nadaren. Pocahontas, tako snažan duh nikada ne poklekne. Prazno! Ako netko nešto uskoro ne poduzme, gladovat ćemo. A zašto djevojku, Gens? Kakva korist od toga? Ona je poglavićina miljenica. Držat ćemo Pocahontas dok ga ne prisili da prihvati naše uvjete. Dok ne predaju zemlju i dadu sve stvari koje posjeduju.
a nakon toga pustit ćemo djevojku. Jadna, što ćemo sad? Njezin će otac znati odgovor. Bijeli ljudi otkrivaju svoju istinsku narav. Neću se cjenkati za život svoje kćeri. Neću. Moji ratnici i ja ćemo ih spasiti. Povuci se malo natrag. Ostavi mi malo mjesta. Prijatelji, što to radite? Došli smo ti pomoći da pobjegneš, kraljevno. Kamo? Za mene nema ničega tamo vani. Ovdje unutra mi je dobro. Ne govori tako, Pocahontas. Ali to je istina. Već sam je onako uzrokovala previše nevolja. Molim vas, ostavite me. Vidi tamo dvije lijepe tucte ptice. Samo stoj, pucaj! Ali prošle su 2 godine. Koliko je dugo možemo još držati? Dok ne zamoli oca da prihvati naše zahtjeve. I koliko dugo će to potrajati? Koliko je potrebno. Shvatit će da je njezin položaj beznadan. Pa pustit će. To je jedna od onih velikih stvari. Možda se onaj, kako se zvaše, vratio. Obavijestimo je. Nemojmo prenagliti. Ne bi bilo dobro probuditi u njoj nadu. Evo je. Pocahontas, rado bih vam pomogao. Želite mi pomoći? Uistinu mi želite pomoći? Možda naša Pocahontas može zaboraviti na svoju tugu. Dojma se zamalo sretnom. Naša mala Pocahontas udana. Neka vas štiti svijet duhova. I štiti ne samo mir za njih, nego i za bijelog i crvenog čovjeka. Ova 2 naroda nisu više u ratu. Pocahontas, tvoj nam je otac dodijelio puno zemlje. Morali bismo je početi obrađivati. No morat ću se prvo vratiti u Englesku i sve pripremiti za nabavku oruđa i sjemena. Hoćeš li poći sam? Pa čuo sam od crvendača da ta ploveća stvarčica ima na stablu koje zovu jarbol, gnjezdo, koje zovu koš. Baš lijepo, da. Dobro došla u Englesku, moja ženo. Kako je sve veliko. Vidiš li kakvo drveće? Kad to već spominješ, ne. Moja dužnost je ovdje podijeljena. Kako se ovo zove? To je otoman. I molim vas, morate mirno sjediti. Ali toliko toga moram vidjeti. Postoje tolike stvari koje još nikada nisam vidjela. Takva divna vrata. Oh, madame. A tek pogled s vašeg prozora. Oh, madame. Jednostavno je neodoljivo. Gotovo. Da li je sva ta odjeća uistinu potrebna? Preuzvišeni biskup Londona primit će vas večeras, gospo. Morate biti prikladno odjeveni. A što je to? Stidnik, gospođo. Čini vam struh vitkim. A zašto bih pokušavala svoj struk učiniti nečim što nije? Pa ja mislim, gospođo... Au, oprostite, cipele malo su pretjesne. Tako je moda. Da? A tko odlučuje tu modu? Ne vjerujem da to, hoću reći, možda odlučuje... Svilene čarape, moja gospo, za zaštitu vaših nogu. Od čega? Od cipela. Ne bi li bilo lakše ne nositi cipele? Pretpostavljam, ili možda, ne znam, ja ništa... Ogrlica, gospođo, da svima pokaže koliko ste bogati. To je razlog da ju nosim, a ne zato što je prelijepa. Lepeza, ako vam postane pretopla. A ne bi li tada trebala skinuti nešto? Mogli biste, ali... Još toliko toga moram naučiti. Evo, stigli smo, draga. Jesi li za ples? Ne, hvala.
se ipak kanio još jednom okupati. La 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 la. Čini mi se da stavljaju previše štirke u moje repno Hoćeš li već jednom izaći odavde, paperjasto krilo? Lijepo ju je vidjeti, zar ne, gradonačelniče? Prekrasna je, nedvojbeno prekrasna. Stvarno, zaista je. Ko je šta? Ova riječ ne opisuje dobro. Ta ona je očevidno lijepa, prekrasna, ma predivna, da, wow! Dakle, moramo je predstaviti kralju i kraljici. A odakle? Iz Jamestown, naravno, pa čuli ste za nju? O njoj je pričao kapetan Smith, zar ne? Rekli ste kapetan Smith? John Smith? Da, draga moja. Poznavali ste ga? Poznavala, još ga uvijek poznajem. Razgovarala sam s njim prošlog tjedna. Hoćete reći, on je živ? Naravno. Ali ja sam pretpostavljala sam da bio je tako teško ranjen da nisam dobila nikakve vijesti od... O, znate, on se posve oporavio od ozljeda. U ovom je trenutku baš na plovidbi. Hoćemo li zaplesati? Ne, oprosti, ne sada. Je li ti dobro? To je zbog putovanja i sveg što sam vidjela i ovog primanja i umorna sam. Možemo li otići, molim te? Da li se osjećaš bolje? Malo. Mislim da je sve to skupa previše za mene. Dobio sam vijesti iz naselja. Nastale su teškoće sa sadnicama. Bojim se da se moram vratiti. Idem s tobom. Ne, moraš se prvo oporaviti. Neću ostati dugo. Paperko, zove me Paperko, a ja mu to dopuštam. Da, Jim, kažem ja, za vas je on kralj, a ja ga zovem Jim. Promatrao sam te dok radiš, kaže on, i vrlo dobro. Da li bi želio biti moj kraljevski životinja učitelj? O, ne znam, kažem ja, mnogo toga ovisi o mojim obavezama kod kuće. A, drago mi je što ostajemo, još se nisam oporavio od putovanja. O, nije pravedno, naša jadna Poki nije smjela opet izgubiti svoju ljubav. Pravednost na ovom svijetu je rijetka biljka. Pomoći ćemo je da to prebrodi, ja i ti. Ti i ja? I mi! Wow! Pogledajte tamo prijatelji, nešto se vidi na oceanu. O, bijeli orle, gledaj! John Smith. Vratio si mi se. Pocahontas. Nakon svih tih godina. Molim te, odvedi me doma. Doviđenja, sretan put! Poslaćemo vam razglednicu, aloha, arrivederci! Pocahontas, ovdje sam, hej! Napokon, kćeri moja. Vratila si se domu svome. Sve poče u prekrasno jutro, kad sunce poljubi dan. Ta predivna jutra u zemlji obilja su nježan i divan san. Dok lišće treperi i raste, gle jelena i košute ples. Naš divan život u zemlji obilja je nikad ugašen krijes. I znaj, Indijanci tu žive, i znaj da tu im je dom. U skladu sa prirodom žive, u životu uživaju svom. Djevojčici život se mijenja, navješćuje to ptica pjev. Do sunce pjeva pjesme ljubavne, život promijenit će njen.
To sunce pjeva pjesme ljubavne i život promijenit će njen. Sunce pjeva pjesme ljubavne i život promijenit će njen. To sunce pjeva pjesme ljubavne i život promijenit će njen.